Mladi Dubrovčani Daniel Pavlinović i Boris Bašić pokazali su nam kako se još uvijek može roditi ono što se voli. Svoju ljubav prema fotografiji, ali i vremenskim neprilikama spojili su u rod kojeg vole i u kojem uživaju. Imamo znači dosta dobre uvjete za fotografiju meteoroloških pojava, znači vjetrova i slično, ali recimo za snježne oluje i slično neka druga područja su povoljnija. Osim što ovaj posao rode iz ljubavi, također su na dobrom putu za postaviti prepoznatljivu sliku Dubrovnika u Hrvatskoj, ali i u svijetu. Dubrovnik se može slobodno uspoređivati, jeli, kao aleja pijavica, recimo što se govori u Americi, imaju aleje tornada, pa eto. Iako je njihov posao opasan i na prvi pogled jako težak, oni ga čini se obavljaju s lakoćom. Možemo biti zaista ponosni na činjenicu da još uvijek imamo dosta kreativnih mladih ljudi koji svoj posao ne rade samo zato što moraju.